Čovjek dolazi na ovaj svijet bez svoje volje, a isti takav je i njegov odlazak sa ovoga svijeta, i od njega se niko ne može spasiti. Uzvišeni Allah kaže, svaka duša smrt će okusiti, a samo ćete na sudnjem danu u potpunosti dobiti plaće vaše. Pa ko bude od vatre udaljen i u džennetu veden, uspio je, a život na ovome svijetu je samo varljivo naslađivanje. Allah dželešanuhu ni jednom čovjeku, pa ni poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem nije dao besmrtnost, pa niko ni poslije njega ne treba da se tome nada. Uzvišeni Allah kaže, ti ćeš zacijelo umrijeti, a i oni će također pomrijeti. I poslije, na sudnjem danu, pred gospodarom svojim ćete se jedni s drugima prepirati. Uzvišeni Allah također kaže, i mi nismo ni jednom čovjeku prije tebe, Muhammede, dali vječnost. Ako ti umreš, zar će oni do vijeka živjeti? Svako živo biće smrt će okusiti. Mi vas stavljamo na kušnju i u dobru i u zlu, i nama ćete se vratiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.